Hvaljen Isus i Marija, dragi vjeroučenici, zovem se Ana Wolf i danas ćemo zajedno imati sat vjeronauka. Na početku vas molim lijepo pripremite pribor za pisanje i bilježnicu. Nakon ove lekcije moći ćete definirati pojam savjesti, navesti ulogu i važnost savjesti, prepoznati postojanje savjesti u monoteističkim religijama i svjetonazorima, navesti primjere postupanja prema savjesti, kao i objasniti važnost trajnog odgoja savjesti kako bi savjest bila ispravno formirana. Je li vas uplašila ova slika? Možda na prvi pogled djeluje zastrašujuće. Zaustavite video i promislite o tome što se nalazi na ovoj slici. Naziv skulpture koju ste malo čas promatrali je plašt savjesti. Skulptura dolazi u različitim veličinama, a izrađena je od brončanog ili bijelog mramora. Kako je naziv govori, prikazuje plašt koji pokriva ljudsku glavu i koji se spušta do zemlje. Iz daljine se čini da plašt prekriva sjedeći ljudski lik nerazlučivog spola. Iz bliza mogu se razabrati ljudski dlanovi osobe koju ne vidimo, a koju možemo zamisliti kako mirno sjedi i razmišlja. 1999. godine brončana verzija ove skulpture postavljena je ispred Salzburške katedrale u Austriji. Kasnije je vrlo slična skulptura postavljena u Pragu, a ubrzo potom i u Monaku, otoku Silt, Bolonji, Ateni, pa čak i Pekingu. Autorica ove skulpture je Ana Kromi, koja je na pitanje o svojoj inspiraciji za plašt savjesti citirala Alberta Einsteina. Najljepše iskustvo koje možemo doživjeti je tajnovito. To je temeljna emocija koja stoji na koljevci istinske umjetnosti i istinske znanosti. Ana Kromi poklonila je svetom papi Ivanu Pavlu skulpturu Srce svijeta 2002. godine kao priznanje za njegovu ulogu zaštitnika mira u svijetu. Tom prilikom dala je papi i malu verziju plašta savjesti u bronci. Naša današnja tema govori o tajnovitom području za druge, ali nama samima često otkrivenom i poznatom, ako zavirimo pod ovakav plašt, smirimo se i razmislimo. Danas učimo o savjesti. Možete zaustaviti video i u bilježnicu staviti naslov Savjest, Božji glas u duši. Savjest je unutarnji odraz Božjeg zakona, Božji glas u našem razumu koji nam daje razlikovati dobro od zla. U savjesti čovjek nadilazi sav svijet i stoji sam pred Bogom. No ipak nije uvijek sve tako jednostavno kada je savjest u pitanju. U dubini savjesti čovjek otkriva zakon koji on sam sebi ne daje, ali kojemu se mora pokoravati i čiji glas, pozivajući ga da ljubi, čini dobro, a izbjegava zlo, kad zatreba, odzvanja u ušima srca. Ovo čini, ono izbjegavaj. Čovjek naime ima u svojemu srcu od Boga upisan zakon. I samo je njegovo dostojanstvo u pokoravanju tom zakonu i po njemu će on biti suđen. Savjest je najskrovitija jezgra i svetište čovjeka, u kojemu je on sam s Bogom, čiji mu glas odjekuje u nutrini. Ovo sve maločas rečeno je duža definicija savjesti prema dokumentima Drugog Vatikanskog koncila, a kraća bi bila samo ovaj dio koji se nalazi pred vama. Svaki čovjek ima savjest. Savjest je od davnina priznata i poznata u naprednim ili takozvanim primitivnim društvima, u davnoj povijesti ili suvremenom dobu. Sokrat, filozof kojega nazivaju otac etike, živio je u 5. stoljeću prije Krista i naučavao je o savjesti, to jest razumskom unutarnjem glasu, koji mu govori što raditi i što ne raditi. Učili ste o krepostima, pa valja spomenuti Aristotela, filozofa iz 4. stoljeća. Aristotel je razlikovao čin savjesti i čin kreposti razboritosti. Razboritost je trajno činjenje, a savjest označava čin koji se odnosi na neko konkretno djelovanje.
Kada su kreposti u pitanju, podsjećam vas kako smo učili da nikada nije dopušteno činiti zlo da se postigne dobro. To je i temeljno načelo kada je savjest u pitanju. O savjesti nas uči i Biblija. Primijetili ste da kada je govor o savjesti u pitanju, često vidimo li spominjemo srce. Kao istoznačnica biblijskom pojmu srce, savjest je u Starom zavjetu čovjekova sposobnost prosudbe i vrednovanja samoga sebe u svjetlu Božjeg, objaviteljskog i savezničkog djelovanja. Njome se izriče odgovornost Bogu, čijim se čovjek priznaje i komu duguje dragovoljnu pripadnost. U Starom zavjetu se nalazi i 10 Božjih zapovjedi koje su zajedničke kršćanima i židovima, a koje predstavljaju temeljni Božji zakon prema kojemu ispitujemo svoju savjest. Pojam savjesti u Novom zavjetu puno je češći nego u Starom. To najviše dugujemo Svetom Pavlu. Savjest je za Pavla unutarnje neumoljivo sudište na temelju različitih kriterija, posebno evanđelja. Kasnije savjest postaje istoznačnicom za ispravan ili neispravan kršćanski život. Pogledamo li u Kur'an, naći ćemo govor o savjesti. Islam smatra i priznaje da čovjek posjeduje snagu raspoznavanja i raščlanjivanja dobra i zla, koja je unj položena činom njegova stvaranja. No Islam ističe da se opažanje svakog dobra i zla ne može raspoznati samo savješću i kako čovjek treba dodatno učiti iz riječi poslanika zapisanih u Kur'anu. Katekizam Katoličke crkve nas uči: u svemu što govori ili čini, čovjek mora vjerno slijediti ono što zna da je ispravno i istinito. Po sudu vlastite savjesti čovjek razabire i prihvaća zapovjedi Božjeg zakona. Savjest je zakon našeg duha, ali koji nadilazi naš duh, koji nam izdaje naredbe, koji upozorava na odgovornost i dužnost, strah i nadu. Ako svaki čovjek ima savjest, od Boga upisan zakon, što je onda s ljudima koji čine različita zlodjela? Kako objasniti povijesne događaje u kojima se događalo toliko lošega? Zar ti ljudi nemaju savjest? Savjest može biti pogrešno oblikovana i čovjek čija je savjest takva nema ispravan sud savjesti. To neznanje može se često pripisati vlastitoj neodgovornosti. Savjest malo pomalo postaje slijepa i više nije dobar orijentir prosudbe postupaka koje činimo. Postoji i savjest koja može biti prodrmana, uplašena, zastrašena i u stalnoj panici i strahu. Takvu savjest zovemo skrupulozna savjest. Jeste li nekad imali kamenčić u cipeli? Taj kamenčić žulja i smeta, makar je skroz malen. Takav kamenčić naziva se skrupul, a po njemu je došao pojam skrupulozne savjesti. Ponavljam, bila bi to savjest koja stalno i previše, preko svake mjere promišlja o tome je li nešto dobro ili ne i stalno, kao onaj kamenčić u cipeli, muči čovjeka. Suprotno od skrupulozne savjesti, bila bi beskrupulozna savjest. Takvu savjest nazivamo i laksna savjest. Osoba koja ima takvu savjest olako prelazi preko svojih grijeha, bez većeg uznemiravanja. Kao što se dijete od rođenja odgaja, tako je i savjest potrebno odgajati, jer je dobro odgojena savjest jedina ispravna istinita. Odgoj savjesti je zadatak cijelog života. U odgoju savjesti pomažu nam vjera, molitva, 10 Božjih zapovjedi i 2 zapovjedi ljubavi, kao i pouzdan nauk crkve. 10 Božjih zapovjedi su putokaz i smjer, uputnik za život i pravila koja nas potiču da svoju savjest preispitujemo. Zato je dobro svakodnevno činiti ispit savjesti, a mnogi od vas vjerojatno to i činite. Navečer prije spavanja sigurno se preispitate što ste dobro ili loše toga dana činili. U odgoju savjesti nas prate i darovi Duha Svetoga, ali pomažu i svjedočenje i savjeti drugih. Na našu savjest utječu i drugi, utječe društvo oko nas.
Nakon teme o savjesti, učit ćemo o 10 Božjih zapovjedi. Pa ponovimo i zaključimo još jednom. Uz pomoć 10 Božjih zapovjedi preko savjesti, Bog nas usmjerava, poučava, odgaja i upozorava. Treba znati još nešto jako važno, a to je da svaki čovjek ima pravo živjeti i djelovati po svojoj savjesti u potpunoj slobodi. Stoga treba poštivati tuđu savjest. Nije dopušteno navesti drugoga na čin protiv njegove savjesti. U međunarodnim dokumentima priznat je pravni pojam priziv na savjest. Činiti nešto protiv vlastita uvjerenja bila bi izdaja sebe i izdaja vlastite savjesti. Provjerite sada svoje znanje o savjesti i napravite bilješke u svoju bilježnicu služeći se ovim potpitanjima. Možete koristiti predložene boje za ključne riječi. Zaustavite video i krenite na posao. Evo mala slikovna pomoć za provjeru odgovora, a možete ih provjeriti tako da se vratite na dio videa koji ova sličica prikazuje kako biste barem djelomično čuli odgovor na pitanje na koje ste odgovarali. Sada jedan zadatak koji će poslužiti za preispitivanje vlastitih stavova o današnjoj temi i svemu što smo čuli. Ovaj zadatak nalazi se na poveznici https://bit.ly/savjest ili ovom zadatku možete pristupiti putem koda. Što se nalazi u zadatku? Potrebno je razvrstati 20 tvrdnji koje možete smjestiti, razvrstati u tri kategorije. Slažem se slažem, niti se ne slažem i ne slažem se. Nema točnih ili netočnih odgovora kojima biste provjerili razvrstavanje. Nakon što razvrstate tvrdnje, spremite sliku zaslona razvrstanih tvrdnji i iz svakog stupca izaberite jednu tvrdnju i objasnite zašto ste tu tvrdnju baš tu stavili. Radili smo već ovakav zadatak, pa vjerujem da vam neće biti problem. Koliko je savjest bitna i važna, govori i podatak da gotovo nema crtanog filma gdje se ne pojavljuje neki slikovni prikaz koji upućuje na to da crtani lik promišlja o svojim postupcima. Eto, ako netko ne zna što je savjest, doslovno je nacrtano objašnjenje. I još jedna zanimljivost za kraj. U spomen na završetak izrade plašta savjesti nakon 5 godina rada, spomenuta umjetnica Ana Kromi objavila je Plašt za svijet, naslikano umjetničko djelo koje prikazuje plašt savjesti odjeven u državne zastave 200 zemalja svijeta. Ovo umjetničko djelo objavljeno je u studenom 2010. godine. Evo, neka nam ovo djelo posluži kao važan podsjetnik kako je savjest univerzalna kategorija, kako se nalazi u svakom čovjeku, kako je ona usađena iskra božanskog u svakom narodu i vremenu i da će svijet biti bolje mjesto ako savjest svakog čovjeka bude odgajana prema Božjem zakonu upisanom u naša srca, a to je dekalog 10 Božjih zapovjedi. I kao što se u onu skulpturu plašta savjesti može ući i promišljati, završavamo mislima svetog Augustina koji nas podsjeća. Vrati se svoje savjesti, upita je. Braćo, uđite sami u sebe. U svemu što činite, gledajte u svjedoka Boga.